Grad Osijek trebao bi do rujna ove godine imati svoj master plan prometnog razvoja. Naime, Europska unija uvjetuje da gradovi zemalja članica moraju imati okvirne strateške dokumente kao preduvjet apliciranja projekata i povlačenja sredstava iz EU fondova. Master plan prometa bit će tako krovni dokument za projekte u sferi prometa, a grad Osijek već je sad pripremio niz projekata koje će aplicirati upravo temeljem master plana na te fondove, među ostalim modernizacija tramvajske mreže u Osijeku, zamjenu voznog parka grada Osijeka, dok će se temeljem studije izvedivosti razmotriti i projekt izmještanja remize na novu lokaciju. Vrijednosti investicija koje će se iz EU fondova povući za projekte u prometu temeljem master plana do 2020. kretat će se oko 50 milijuna eura. Sama izrada pak master plana stajat će 1,6 milijuna kuna. Podaci s kojima raspolaže turistička zajednica grada Osijeka govori o 3% više dolazaka i 10% više noćenja tijekom protekle godine. Rezultat je to dobrog rada organizatora različitih manifestacija i kongresa, ali i pozicioniranja Osijeka kao središta kulturom i turističkim potencijalima, bogatom Slavonijom i Baranjom. U te brojke nisu uključeni jednodnevni shopping turisti, turisti iz kruzera ili kratki organizirani obilasci u aranžmanima privatnih agencija. U turističkoj zajednici ističu kako procjenjuju da bi ova godina mogla biti još i bolja od prethodne. Gripa još uvijek nije stigla u naše krajeve, barem ne u onom epidemijskom obliku. Sporadični slučajevi postoje, međutim zbog dobre procijepljenosti ne očekuju se veći problemi. Liječnici upozoravaju da se simptomi ove bolesti ne trebaju ignorirati jer može doći do komplikacija ili sekundarnih infekcija. Gripu je najbolje preležati, piti puno tekućine, paracetamol za spuštanje povišene temperature i ne kretati se po mjestima gdje postoji mogućnost dolaska u kontakt s drugim osobama jer se ovaj virus vrlo lako širi kapljičnim putem. Na veliku radost udruge i svih obitelji u socijalnoj potrebi Ministarstvo poljoprivrede 8. siječnja 2016. donijelo je rješenje o upisu humanitarne udruge Rijeka ljubavi u registar posrednika za doniranje hrane. Posredniku je dodijeljen registarski broj 22, što znači da je Rijeka ljubavi jedna od prvih u Hrvatskoj koje su zadovoljile preduvjete da mogu preuzimati i dalje distribuirati hranu pred istek roka trajanja socijalno ugroženim građanima. Za rad udruge to je veliki korak naprijed, budući da će izvori hrane konačno postati brojniji i izdašniji, a za podjelu namirnica se ne brinu, jer su i prije već dnevno dijelili po 15 tona hrane, samo što je takvih obilnih zaliha bilo rijetko kada, a što bi sada konačno trebalo postati pravilo. U svom prvom ovogodišnjem natjecateljskom susretu u okviru 12. kola A1 Hrvatske lige, košarkaši vrijednosnica Osijek zabilježili su vrijednu domaću pobjedu 82-76 protiv momčadi Ribola Kaštela. Momča trenera Vladimira Krstića bila je oslabljena na igranjem prvog centra iskakača Diminića, kojeg je ipak uspješno zamijenio mladi Turalija. Prvi dio susreta Kaštelani su bili u stalnom vodstvu da bi Osječani kapitalnu prednost od 10 poena razlike stekli u trećoj četvrtini koju su dobili rezultatom 28:18. Osječki brokeri s novom su se pobjedom uspjeli na 7. mjesto na tablici. U 13. kolu Osječani su slobodni, pa će sljedeći prvoligaški ispit imati 23. siječnja kad će u dvorani Gradski vrt ugostiti Momčad Splita. Sutra će u kopnenoj Hrvatskoj biti djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, uz koju tek vrlo rijetko može pasti i malo kiše, ponajprije na istoku. Biće i dalje vjetrovito uz većinom umjeren jugozapadni vjetar. U unutrašnjosti zemlje vjetar će postupno slabiti. Kopnena Hrvatska u jutarnjim će satima imati između 2 i 7 Celzijevih stupnjeva. U najtoplijem dijelu dana na kopnu se očekuje većinom od 7 do 13 Celzijevih stupnjeva.